Dragi đaci prvaci, poštovani roditelji i svi ostali koji nas pratite, dobrodošli na našu proslavu abecede. Danas je poseban dan, dan za naše školarce, za djecu prvog razreda. Danas je jedan dan radosti i sreće. Od danas ovi učenici ulaze u novu etapu njihovog života. Oni su sada vlasnici vrijednog dijamanta koji u sebi sadrži 30 slova naše abecede. Oni sada znaju da pišu i čitaju. Slovodaru, sveznadaru, prijatelju i drugaru, nauči smo abecedu, pjesme, priče mi čitamo. Slova znamo, uživamo. Dajte nama nove knjige, za čitanje nema brige. A kao auto. B kao beba. C kao cvijet. Č kao čaša. Ć kao ćup. D kao dizalica. Dž kao džep. Đ kao đak. E kao ekser. F kao fotoaparat. G kao gitara. H kao haljina. I kao igla. J kao jaje. K kao konj. L kao leptir. L kao ljuljaška. M kao mačka. N kao nož. Nj kao njuška. O kao oko. P kao prst. R kao riba. S kao sat. Š kao šljiva. T kao telefon. U
kao uho. V kao vrata. Z kao zec. Ž kao žaba. Djetinjstvo je čarobna kugla koja se vrlo brzo odmotava u svilenu nit sjećanja koje pamtimo cijeli život. Dragi moji prvaci, ostanite mi zdravo i veselo. Pozdravlja vas vaša učiteljica. Hvala na pažnji.